Gornji Vakuf Uskoplje bio je domaćin posebne humanitarne nogometne utakmice. Legende nogometa iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske udružile su snage za djecu. Cilj – sakupljanje sredstava za proširenje dječjeg vrtića Zvončići. Domaćini članovi NK Sloge ističu kako im je čast ugostiti ovakve sportske velikane i biti dio događaja koji spaja sport, humanost i zajedništvo. A šta reći, nama je dan ovo veliki koji možemo samo sanjati jer mi u malim sredinama ipak nemamo tako često tu priliku da vidimo ova velika imena što je iz Bosne i Hercegovine, što je iz Hrvatske. Mislim, možemo biti samo ponosni i sretni što smo mogli biti, ajde da kažem, su organizatori ovoga, jer ipak mi smo dali samo naš teren, klubske prostorije i sve to za ovo jedno veliko humanitarno događanje u našem gradu. Ipak ovo ide za naš dječji vrtić Zvončić. Možemo biti samo ponosni i sretni što imamo ovo kod nas ovdje. Ja zajedno sa svojim kolegama, trenerima, sa predsjednikom kluba i sa ovim dečkima tu što su za mene, radimo već 5 dana intenzivno. Evo vidite i sam teren i sam događaj. Za nas ovo predstavlja kao promociju nama klubu i tu dolaze sve zvijezde koje mi na TV-u gledamo, tako da mi smo ponosni što je to u našem gradu i tako da. Naš klub se natječe u drugoj ligi, grupa Jug. Trenutno seniorska ekipa zauzima 5. mjesto. Omladinski pogon nam je jako dobar. Prošle godine, nakon 2009. godine smo osvojili međužupanijsku ligu. Ja kao trener zajedno sa svojim dečkima, tako da smo tu iznjedrili jednog igrača za Hrvatski športski klub Zrinski Mostar. Imamo još jako puno talenata, imamo djece i jako dobro radimo. Radimo na procesu licenciranja trenera. Mislim, to je jako važno i to je jedan od najvećih uspjeha kluba. Ivana Miličević, ravnateljica javne uprave Dječji vrtić Zvončići, zahvalila je svima koji su podržali ovu humanitarnu akciju. Od veterana NK Sloga do svih posjetitelja. Kaže da su ulaznicama i dobrom voljom svi pokazali da zajednica može napraviti veliku promjenu kada djeluje srcem. Zahvaljujemo svima koji su podržali naš rad i humanitarnu inicijativu, posebno humanim zvijezdama, klub HNK Sloga, veteranima kluba, predsjedatelju Sabora i načelniku općine. Ova podrška omogućila je ne samo uspjeh humanitarne utakmice, nego i proširenje kapaciteta našeg vrtića, čime ćemo moći primiti još više djece i pružiti im kvalitetnu skrb i njegu. Koliko je sada? 56 djece, 2 odgojne skupine. A postoji zanimanje da se to proširi? Da, naravno, duga nam je lista čekanja. Mate Bulić, poznati pjevač i humanitarac, svojom pojavom i nastupom obogatio je ovaj događaj. On ističe kako je došao sa željom da svojim glasom podrži djecu i zajednicu, te da je svaki osmih mališana najveća nagrada za sve koji su sudjelovali u organizaciji. Zato što je Mate odlučio nogometaš. Ovdje sam predsjednik ove udruge Hrvatske humane zvijezde. Idemo, radimo dobre stvari. Svaka je utakmica odjela za nečije dobro. Nadam se da je ovo ovdje, da će biti. Znam da su ljudi skupili dosta novaca u smislu okolo, prije utakmice. Prodale su ulaznice. Sad je najbitnije da se na vrijeme posluži i dodigramo jedan spektakularni prijateljski dio. To je sve. Ekipa humanih zvijezda Hrvatske već godinama putuje diljem regije, igrajući prijateljske utakmice s humanitarnim predznakom. Okupljaju bivše sportaše, glazbenike i javne osobe, a svaki njihov nastup potvrđuje dugogodišnju tradiciju, dobru organizaciju i zajednički duh koji ih povezuje na svakom terenu. A gledajte, ovo je nama već treća utakmica u Bosni i Hercegovini protiv humanih zvijezda BiH. Igrali smo prvo u Travniku, tada smo igrali 5-5, pa u Novom Travniku tada smo dobili 5-4, a vidjet ćemo sad, par igrača nam je bolesno, kao i izbornik Dalić i mi smo uvijek spremni, godišnje igramo jedno 10 utakmica za razne humanitarne akcije, tako i ovaj put. Evo, jedino što nam se dogodilo da je Mario Mandžukić bolestan, Olić isto, Dalić isto ima virozu, a ostalo su svi tu. Imamo igrača, Boris Živković je kapetan, tu su svi, imamo čak i Primoža Glihu iz Slovenije koji igra stalno s nama i imamo Miru Bičanića koji je inače predsjednik humanih zvijezda. Tako, imamo dosta kvalitetan sastav. Pa mi želimo poslati poruku prijateljstva, to je najprije najvažnije. Želimo poslati poruku sporta i želimo najprije da djeca uživaju oni za koje se igra.
Jeste li spremni za danas? Pa malo smo imali poteškoća u putu, imali smo nekih problema malo na granici oko prelaska autobusa, ali sve je proteklo kako treba i tu smo na knap. Moramo se samo dobro zagrijati da ne bi bilo ozljeda i nadamo se da ćemo biti dobri. Već dugo, još iz Dinama dok smo bili zajedno i tako, to je život. Danas ste ovdje jednim humanitarnim povodom. Da, to je privilegija kad možeš pomoći pogotovo djeci, jer djeca su stvarno naša budućnost. Koja vam je već ova utakmica za Humane zvijezde? Pa više ih ni ne brojim, ali je tako dobro društvo, atmosfera, a najljepše je u ovim krajevima. Pa mi uvijek nešto organiziramo, uvijek nas zovu, a mi dobro došli pa odazovemo se. I kakva je energija u timu trenutno? Energija u timu je jako dobra nakon 7 sati vožnje, jer nam je vozač išao preko Tuzle, Zenice, Sarajeva, nije znao put, ali nekako ćemo se skupiti. Još nešto, kakav je protivnik? Kakva je konkurencija? Protivnik je mojih 20-ak prijatelja što smo igrali zajedno, tako da mi je drago što ću njih vidjeti. Riješit ćemo to, bude nerješeno, da bude svi zadovoljni. Jeste li vi rezultat do sada ko vodi? Više puta ste se sastali. Uvijek je nerješeno, jer ja uvijek riješim da bude tako kako treba. Ekipa Humanih zvijezda Bosne i Hercegovine, okupljajući bivše sportaše, javne osobe i entuzijaste, odigrala je utakmicu u Gornjem Vakufu u Uskoplju, koja je završila rezultatom 2:2. Njihova tradicija putovanja po gradovima širom zemlje potvrđuje timski duh i besprijekornu organizaciju, a svaki njihov nastup predstavlja pravu poslasticu za gledatelje i domaćine. Nastupa za Humane zvijezde Bosne i Hercegovine, dolazim iz Brčkog, u svojoj fudbalskoj karijeri promijenio sam mnogo klubova, zaista je jedan fantastičan doček, jedna fantastična organizacija, zaista zahvaljujem se organizatoru i nadam se da će ovo postati na jedan način velika tradicija. Kakva je bila konkurencija na terenu? Konkurencija je odlična bila, znači dali smo maksimum svoj, najpoštenije neriješen rezultat, zaista i jedna i druga ekipa pokazali svoje kvalitete. Ma super, fenomenalno, stvarno presretan sam prije svega što smo se ovako okupili, ova sportska raja što se kaže i sam razlog zbog naše djece, da ih obradujemo, da pomognemo, a zatim da pošaljemo jednu lijepu sliku sportskog prijateljstva, poštovanja, razumijevanja, takmičenja i tako da zaista sam sretan i što mogu, evo kao dječak gledao sam mnoge ove igrače dok su igrali u svojim najboljim godinama, tako da dijeliti sa njima teren danas je zaista za mene nešto ovako posebno. Nihad Alibegović, član Humanih zvijezda Bosne i Hercegovine, osim što je nastupio na terenu, obogatio je događaj i svojim pjevačkim nastupom. Njegova energija i angažman pokazali su kako sport i glazba zajedno mogu stvoriti nezaboravan doživljaj za gledatelje i domaćine, dodatno ističući zajedništvo cijele ekipe. Pa mislim, sam povod svega ovoga, po meni je uvijek, ja sam bar takav čitavu svoju karijeru, znači obišao sam taj svijet nekoliko puta i družio sam mnogo sa ljudima i uvijek gledam da steknem dobre prijatelje. A ja sam ovdje na domaćem terenu, ja kažem ovdje svi su moji i stvarno hvala svim prijateljima i Humanim zvijezdama, fudbalerima iz Hrvatske što su došli, evo nama nije prva utakmica, imali smo dok je još Čiro Blažević bio živ, imali smo, onaj bio počasni gost u Travniku gdje je bilo isto ovako predivno i ovo je širenje prijateljstva, druženja i zajedništva. I ako budemo svi tako radili, ja ne govorim ovo o politici, pričam samo o jednoj ljudskosti, onda će nam svima biti bolje. I mislim da je ovo danas pokazatelj da u tom uspijevamo. Zapjevali ste također i svoje najpoznatije hitove, vidjeli smo publika je jako dobro reagirala. Pa jeste, znam ja to. Ja sam valuto šetan, kako kažu vrag. Pa od mene to ljudi očekuju i onda ja nisam tu škrt, ja stvarno, ja sve ljude volim i onda ja gledam, oni su tu došli, sigurno oni iščekivaju, svako bi rekao pa što nam nije malo, ja zato to izađem od srca, bude, ovo je ono kako se kaže profi kao a kapela, ja to volim reći nasuho, ali kad bude prilike možda na ovom stadionu i napravimo jedan koncert, jednostavno poklon mom gradu. I Humane zvijezde Hrvatske i Bosne i Hercegovine udružile su snage kako bi podržale proširenje kapaciteta dječjeg vrtića Zvončići. Njihovo sudjelovanje u ovoj utakmici nije samo sport, već i poruka zajedništva. Svaki njihov potez na terenu doprinosi stvaranju boljih uvjeta za najmlađe i jača vezu između sporta, humanosti i lokalne zajednice.
Pa gledajte, to mi inače radimo, potičemo humanitarne akcije, tako da i ovaj put mi prepuštamo lokalnoj zajednici da oni izaberu za šta se igra. Evo, malo smo se naputovali, krenuli smo jutros oko 8:30 i kako su gužve, evo dečki su došli tu i tako. Ne brojimo po godinama, nego imamo u razdoblju od 22, 169. utakmica. Nadamo se da će i prihod s ove utakmice biti dobar, pa ga možemo pribrojiti dosadašnjem, koji iznosi 2.100.000 eura prikupljenih sredstava za djecu razne potrebe ili bolesti. Nadamo se da će djeca uživati uz nas i zaista osjetiti i financijski taj razlog zašto smo ovdje. Pa kao što sam rekao, to je jedna velika privilegija, jer pomagati u životu je nešto plemenito, a nije lako u životu pomoći jer svaki ima svoje neke obaveze i tako treba se žrtvovati, a uz to je i dobro kad dođeš ovako u takve atmosfere, to je uvijek na kraju krajeva vrlo lijepo. Pa mislim, jedno prelijepo iskustvo, već 22 godine mi igramo, ovo je 169. utakmica, danas se igra za djecu i bit će 60-ak djece mlađih uzrasta s nama će izaći. Putujemo, igramo, veseljavamo ljude, pomažemo ako možemo nešto nekome napraviti, nekog usrećiti. Mislim da je to jedna lijepa poruka za sve ljude općenito na ovom današnjem ludom svijetu. To je jedan divan osjećaj, ne samo za današnju utakmicu, to je jedan divan osjećaj ne samo za Bosnu i Hercegovinu, divan osjećaj za Hrvatsku, jer mi tamo u Hrvatsku šaljemo jednu pozitivnu energiju, pozitivnu atmosferu iz Bosne i Hercegovine. Zaista smo došli ovdje sa jednom lijepom i iskrenom namjerom da jednoj djeci ovako pružimo, hajde kažemo, neke bolje uslove malo za život. Stipe Pletikosa, bivši hrvatski nogometni reprezentativac i član Humane zvijezde Hrvatske, istaknuo je kako ga je toplina i gostoprimstvo ljudi iz Gornjeg Vakufa Uskoplja posebno dirnula. Naravno da mi je iskreno jako drago što sam tu ispred naravno Hrvatskog nogometnog saveza, zajedno sa predsjednikom Hrvatskog nogometnog saveza Marijanom Kustićem, i naravno da su prvi dojmovi izuzetni i ta toplina naravno ljudi prije svega iz općine, kako ste sami rekli, Uskoplje i Gornji Vakuf je ono što nas, ja mislim, zbližava i što je ta solidarnost koja je ključna u ovakvim humanitarnim akcijama, tako da zbilja hvala svim organizatorima, humanim naravno zvijezdama i Hrvatske i Bosne i Hercegovine koji su se odazvali ovoj nogometnoj utakmici, nogometnom spektaklu kako bi uveličali ovu humanitarnu akciju i kako bi pridonijeli društvu prije svega i, kako sam već spomenuo, samom zajedništvu i regije i svih nas ljudi koji nas ovakvi momenti zbližavaju. Pa imam malo zdravstvenih problema, nisu više ta koljena i te ruke više fleksibilne kao neko dobra igračka vremena, tako da sam tu zbilja s pozicije tehničkog direktora da podržim naravno ne samo hrvatsku reprezentaciju, nego naravno i Bosne i Hercegovine, da sve prođe bez nekakvih većih ozljeda, da sve prođe u najboljem redu i da večeras ispunimo tu našu humanitarnu svrhu na jednoj lijepoj večeri, ja mislim sa jednim lijepim aukcijskim darovima, i zato pozivam i sve one koji nisu se odazvali da tijekom sljedećih ovakvih okupljanja da budu s nama. Dražen Matišić, član organizacijskog odbora, izjavio je kako je današnja humanitarna utakmica u Gornjem Vakufu u Uskoplju bila pravi spektakl. Događaj, kaže, pokazuje koliko zajedničkim angažmanom sportaši, glazbenici i lokalna zajednica mogu stvoriti nezaboravan dan za sve prisutne. Pa evo, kao što i vidite, ja jedino mogu reći nekoliko veliko hvala. Prvo hvala danas ljudima, evo, iz Gornjeg Vakufa Uskoplja, iz naše lijepe središnje Bosne, iz drugih općina u okruženju koji su danas evo došli, podržali ovu lijepu humanitarnu akciju za našu dječicu, za izgradnju i proširenje vrtića. Nama ovaj događaj jako značajan. Ja želim ovim putem reći i drugo hvala, naravno, humanim zvijezdama Bosne i Hercegovine, humanim zvijezdama Hrvatske, koji danas, kao i evo i više puta, u svim svojim humanim akcijama pokazuju ne samo da su vrhunski sportaši, nego su i vrhunski ljudi. Također, evo, naravno, koristim priliku da se zahvalim i organizatorima udruge Front, našim domaćinima Hrvatskog nogometnog klubu Sloga, svim volonterima koji su ovih dana zaista, ja bih rekao, jako vrijedno radili. Danas ovo izgleda kako izgleda, ja bih rekao, zaista bez imalo skromnosti spektakularno.
Sinan Sinanović, dugogodišnji član Humanih zvijezda Bosne i Hercegovine, bio je jedan od ključnih organizatora današnje humanitarne utakmice u Gornjem Vakufu. Istaknuo je kako je ponosan na događaj, da je ovo jedna od boljih utakmica u kojima je sudjelovao, te da im je i vrijeme danas išlo na ruku. Sam htio kažem da smo odigrali preko 130 utakmica, praktički ne postoji kraj u Bosni i Hercegovini, ne samo u Bosni i Hercegovini, igramo u regionu, u Hrvatskoj, Srbiji, Makedoniji, igramo stalno i svaki puta je bio spektakl i u Kiseljaku i Novom Travniku i Travniku kada je kolega prijatelj naš Ivica Džambas organizirao. Padali su rekordi, ali stvarno bih volio da kažem da je negdje bilo ljepše do sad, svugdje bilo lijepo, zaista ovo je najljepše zbog i lijepog vremena i ambijenta i navijača i tretmana ovdje, a najviše zbog velikog broja ljudi, sportista, vrhunskih planetarnih zvijezda koji su spajali medalje zlatne, srebrne, brončane na evropskim svjetskim prvenstvima. Imaju hiljade utakmica po ligama petice i zaista je ovo praznik za sve ove ljude, nagrada za ovakav tretman, za ovakvu neku ideju da se igra ovdje u ovom mjestu, da se malo relaksira ova situacija općenito i politička i ovdje i u regionu i svugdje. I zaista lijepo vidjeti ovdje igrača iz nekoliko raznih generacija da se i vide nakon toliko godina kako je taj povod i pogotovo što moramo priznati da je mnogima ovdje ovo mjesto Gornji Vakuf Uskoplje nije bilo što usputna stanica, nije prolazna na neki način slijepo od srijevo pod navodnicima, ali prekrasno. Ko došao prvi puta pričao sam sa svima ovdje i oni su oduševljeni zaista svim ovim što su vidjeli ovdje i mislim da je i to pun pogodak svih ovdje koji su organizirali. I da pohvalim navijače, ljude, načelnika, sve koji su doprinijeli sponzore na bilo koji način da ovo protekne u redu i zaista vrhunska manifestacija. Pa vidite, svi su velike, već smo i Pletikosa, ja sam malo slab pod navodnicima na ovoga Fabijana Komljenovića i Kazimira Vulića, jer su to moji prijatelji kad sam živio u Rijeci kao novinar radio u Rijeci i s njima sam se zaista družio, Goran Meštrović, svi su stvarno kad vidite jedan Mehmet Baždarević ima blizu 70 godina, Elir Bolić, Amel Tuka, Miroslav Bičanić, Boris Živković, Željko Pakasin, stvarno ovakva velika imena i ja inače živim, radim u Sarajevu 30 i nešto godina, dolazim iz sjeveristične Bosne i mislim da što je ovo lijepo mjesto i bih volio zaista da se ovako nešto organizira u mom kraju, odnosno u svim krajima gdje je to moguće. S te strane sam pozitivno ljubomoran da ste ovako doveli dosta značajnih imena, ali naravno imamo tu Mate Bulić, Nihad Alibegović, dakle te ljude iz estrade i to je neki šlag na tortu. Nisu samo dobri pjevači, nego i dobri igrači i prije svega vrhunski ljudi. Humanitarna utakmica u Gornjem Vakufu Uskoplju pokazala je kako sport, glazba i zajedništvo mogu stvoriti nezaboravan dan. Humane zvijezde Hrvatske i Bosne i Hercegovine, lokalni sportaši, glazbenici, ravnateljica vrtića Ivana Miličević, članovi organizacijskog odbora i svi sudionici udružili su se kako bi podržali proširenje kapaciteta dječjeg vrtića Zvončići. Rezultat 2:2 na terenu nije bio najvažniji. Prava pobjeda je osmijeh svakog djeteta i zajednička poruka solidarnosti i podrške lokalnoj zajednici.